duet je između dvije osobe, radi se o odnosu između nas koji stvaramo, nekako radimo na tom nekom odnosu napetosti i stvaramo energiju koja konstantno vibrira kroz cijelu predstavu i zapravo se bavimo nekakvim predavanje manipulaciji ili kada smo zajedno u tom odnosu, kada nismo, kada pristajemo se prepustiti ili zapravo odlučimo ipak neku svoju I ono priču. Što gledatelji možda ne znaju uopće kako smo došli do ideje da radimo zajedno, išli smo zajedno na Plesnu akademiju kod nas u Zagrebu i uvijek smo imali nekako jedan prema drugome ono, ideju da radimo jednog dana zajedno i tako evo se rodila ideja i nastao je individuet. Evo nastupa vjerojatno prethodne godine nije bilo puno, što vam znači uopće nastup na danima Plesa u Zonsku? Pa znači nam puno, prostite kolegice, znači nam puno zato što je, mislim konkretno za našu predstavu ovo je prvo gostovanje ovakvog tipa, tako da je neko, prvo se najviše pamti, jel? Tako da valjda iz te perspektive nam znači puno, plus baš znali smo se zezati putem do Slavonskog Broda da s obzirom da bi danas trebali nastupati pred nekih 50-ak ljudi, to je jedan od najmnogobrojnijih nastupa koje smo imali u zadnjih godinu i pol dana, što je to malo tužno, ali eto, drago mi je da se približavamo tim brojkama opet i da nastupamo pred skoro punim gledalištem. Krenuli smo nekako taman prije korone i nažalost je onda došla cijela situacija sa zatvaranjem, lockdownom i onda nismo imali pristupa dvorani, pa smo prijavili ovu predstavu na Koreo Spektar u Zagrebačkom plesnom centru i nekako smo intenzivnije krenuli raditi od 10. mjeseca. I 15.1. Pa 15.1. je bila premijera, da. Zapravo smo imali vrlo, vrlo sličan put, tako da završili smo prvo srednju školu Ane Maletić u Zagrebu, plesnu. Paralelno s to svako završio još svoju drugu srednju školu i onda smo upisali akademiju iste godine i iste godine otprilike negdje u isto vrijeme smo i završili tu akademiju, radili nekakve samostalne projekte, da sad ne nabrajamo pojedinačno, svega je tu bilo i eto sad smo se polako u 22. odnosno 24. godini okušali u ovom koreografskom dijelu posla i sad radimo svoje predstave. I jako smo sretni i zadovoljni što smo uopće pozvani i što imamo priliku u ovo vrijeme uopće izvoditi u nekom kazalištu. Kako ste zadovoljni uvjetima, evo ovom dvoranom i scenom i tako? Ma, dvorana je genijalna. Prezadovoljni. Mislim da nema, nažalost, puno prilike izvoditi se u ovakvim predivnim i dvoranama i s ovakvim tehničkim uvjetima, tako da smo stvarno ostali oduševljeni. Ja nisam osobno nikad bio ovdje, mislim da ni ti. Da, prvi nam je baš put i sve ono od svjetla koje nam nude jako puno više mogućnosti nego što nam nude neka možda manja kazališta, ovo je stvarno ono, predivno. I sama organizacija i atmosfera ovdje u kazalištu, sve pohvale i baš se ugodno osjećamo ovdje.